Ako se odlučimo baviti jahanjem, najbolje je potražiti školu jahanja, saznati gdje su najidealniji uvjeti i vjerujemo imati dovoljno upornosti i volje za sve to. Naša sljedeća gošća, Kristina Grilec, učiteljica jahanja, i Antea Šimleša, čujemo vrlo uspješna jahačica. Vjerujem da će nam pravi savjete. Ante, a ovo su sve vaši prijatelji koji su svakodnevno uz vas na natjecanjima, ako možemo tako reći, i na treninzima. S Kristinom već 15 godina sigurno jašemo zajedno po natjecanjima i tako. Sada je Kristina malo više, ne ide toliko više po natjecanjima jer ima mladog konja i radi kao instruktor jahanja. Tako da. Kristina, evo čuli smo, učiteljica ste jahanja, jel? Da, radim u školi jahanja na Hipodromu Zagreb kao učitelj jahanja. Evo, jahanjem se mogu zapravo svi početi baviti od nekih 8-9 godina, kad djeca navrše 8-9 godina. Kod nas u školi jahanja gdje početni tečaj traje 10 sati i nakon toga se upisuje drugi stupanj jahanja. Zapravo, dijete da bi moglo početi jahati ne smije imati strah od konja, naprosto mora biti malo čvršće, jače i zapravo želja za jahanje. Koje su to onda sve faze učenja jahanja? Što se prvo uči? Prvo se uči čišćenje konja, prilaženje konju, sedlanje, spremanje konja i zatim penjanje na konja, onda u hodu polagano. Zatim kad savladaju sve te vještine penjanja, silaženja s konja i u hodu, onda kas i nakon toga svega galop na kraju. I nakon tih 3-4 mjeseca jahanja onda kreće nešto naprednje već. Znamo da ste i vi hrvatska reprezentativka u preponskom jahanju. Da. Kako se dolazi do te kategorije? Nakon dugi niz godina rada, upornosti i truda i puno natjecanja i zbrajanje rezultata. Da, zbrajanje rezultata, onda se uspije na kraju. Antea, možemo li jednog dana reći hrvatska reprezentativka? Nadam se. Evo, želimo da tako bude. Vjerujem da je tata prenio svu ljubav za konje. Kako je to krenulo? S kojom godinom si ti počela jahati? Prije sam se samo rekreativno bavila, s 8 godina sam redovno počela jahati. Znači, ipak moramo dočekati tih 8 godina, ili? Zapravo, 8 godina je neka dobna granica jer djeca moraju biti dovoljno čvrsta da samu sebe mogu držati na konju. Zapravo i sa 8 godina postižu zapravo jednu snagu koja je dovoljna da bi sami sebe mogli držati na konju. Tako da je to negdje 8 godina, tako, 8-9, možda čak i neka sa 7 već uspiju, ali otprilike mogli bi reći 8 godina. Koje su to kategorije u koje djeca jašu? Imamo kategoriju uzdanica do 15 godina, zatim juniore i seniore. U konjičkom sportu se i nema muški i ženski, već svi zajedno se natječu. I jedni i drugima su konkurenti? Da. Pa to nije onda baš uvijek tako jednostavno, ili? Nije. Antea, ti si u uzdanicama? Da. I kako ide? Pa dobro. Koliko si često na natjecanju? Pa kad mi tata odvede. A to je ono, znači, a kako to sad često? Tata je malo prije spomenuo da djeca dosta često traže na natjecanje, ali to tako i kod tebe, da ipak pokušaš posjetiti što više natjecanja? Da. A koliko ti konja imaš? 2. Imam ponija i veliko konja. I s kojim ideš na natjecanje? Prije sam išla s ponija, a sad s velikim. I kako to sad poni doživljava onda? Jel se osjeća malo zanemarenim, ili? Pa jašim njega. Više rekreativno, ili? Da.